Mala obiteljska poljoprivredna gospodarstva na tržištu se snalaze kako znaju i umiju. Prodaju ispred kuća, na tržnicama i izlažu na sajmovima. Obično je to riječ o prerađenim proizvodima u manjim količinama. Bor na voće koje ne proda otkupljivačima pretvara u pekmeze i sokove. Radi se o voćnim prerađevinama, znači voće koje ne prodamo u svježem stanju, to preradimo. Kupina, malina, ribizni, marelica, ovo sve voće što imamo, znači, a imamo velikim dijelom voća. I svega imamo pomalo, pošto ni prodaja ne znam kakva, velika, osobno u Slavoniji svi rade pekmeze, mi preradimo. Način pripreme je tradicionalan za područje Slavonske Posavine. To vam je obična prerada, kao što su naše bake radile, recimo u loncu ili i na dvorištu, što je najbitnije. Radimo i voćne sirupe. Znači čisto voće po bakinom receptu, 24 sata pod kiselinom, limunskom i 24 sata po šećerom. Blaženka Denis na svom obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu uzgaja orašaste plodove. Ovdje su lješnjaci, imamo nešto i oraha posaditi, ali su još mladi i nešto malo je bilo uroda, ovi što su bili par starih stabala. A uglavnom se radi o lješnjacima, njih imamo na 3,5 hektara. Sad nije sve još u rodu, dio je mladog nasada, tako eto, bavimo se s njima. I onda ih malo im dodamo nekakvu vrijednost, pa ih ušećerimo, ispržimo i eto tako malo zapakujemo. Malim poljoprivrednicima zadnjih godina nije ni malo lako, ponajviše zbog nepredvidivog vremenskog utjecaja. Imali smo već par godina, jedne godine mraz, druge led, prošle godine je vjetar u 7. mjesecu prepolovio urod i tako je, uvijek nešto. Sajmovi su tako dobra prilika za stvaranje novih poslovnih kontakata. Prodajemo većinu proizvoda na kućnom pragu, ali prodajemo po sajmovima po cijeloj Hrvatskoj i poslije onda šaljemo poštom. Jel da to nam ostvarimo kontakt s kupcima i onda poslije ih šaljemo. Interesa za domaće proizvode itekako ima i zbog nižih cijena. Pa interes kupaca za moje proizvode kad se probaju, to je neusporedivo sa bilo kakvim, jel te? To je znak su moje prerade, moje medalje koje sam puno njih osvojila u Dubrovniku, u Osijeku, zlatne, srebrene. I što da vam kažem, male su količine i nije problem. Su niže su cijene i današnje vrijeme ljudi uzimaju lješnjak, nekad je bio on uglavnom za kolače, dok sad je sve više za konzumaciju kao zdrava hrana. A činjenica da je domaća hrana i vrlo zdrava daje nadu malim poljoprivrednicima.